Mi smo ponovno u studiju uživo, a meni se ovdje pridružio Zlatko Mateša, predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora. Gospodine Mateša, dobar dan i dobrodošli. Ja, hvala na pozivu, dobar dan vama i gledateljima. Hvala, osim što ste i predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora i bivši ste premijer i bivši ministar gospodarstva, tako da ćemo svakako ovu krizu uzrokovanu koronavirusom moći obraditi sa više aspekata. A počnimo sa ovim koji se tiče sporta. Dakle, što je sa olimpijskim igrama koje bi se ovog ljeta trebale održati u Tokiju obzirom na koronavirus? Je li donesena kakva odluka ili još uvijek se razmišlja, ima vremena za tu pravu odluku? Upravo je završila videokonferencija svih europskih olimpijskih odbora sa Međunarodnim olimpijskim odborom, sa predsjednikom Bachom. Oni su jučer imali isto takvu videokonferenciju sa Međunarodnim federacijama. Stav je da termin Tokija ostaje. Dakle, predviđa se da će se Tokio dogoditi u terminu koji je ranije već određen. Naravno, uz neke probleme koji proizlaze iz ove svjetske krize, oni se naročito tiču kvalifikacijskih ciklusa za preostali dio sportaša. Morate znati da je do sada se kvalificiralo 57% potencijalnih sportaša za Tokio, 43% još, dakle, ukupno na svjetskom nivou ostaje. E, ti 43% imat će vjerojatno malo drugačije kvalifikacijske okvire, fleksibilnije, prilagođene ovoj situaciji, ali sve bi morala završiti do 15.7. Dakle, izuzetno ste tu optimistični da će se to uspjeti sve do 15. srpnja napraviti, da se olimpijske igre održe. A kad kažete da će imati malo prilagođen okvir, što to točno znači za ovaj preostali postotak točno znači reprezentacije sportaša? U neke međunarodne federacije, u nekim sportovima ili u nekim disciplinama će biti meritoran svjetski rejting. Dakle, one pozicije koje su na existing, na postojećim rang listama. Aha, znači postojeći osvojeni rezultati. Da, da. U nekim slučajevima će biti kvalifikacije koje će biti prilagođene tom trenutku i vremenu. Dakle, bit će drugačije nego što je to inače. Problem je veliki, znate, Iva, što danas praktički u čitavoj Europi sportašice i sportaši ne treniraju, a ne da ne nastupaju. I to ćemo tek vidjeti kako će se to odraziti na čitav ovaj problem kvalifikacije. I na njihove rezultate. Hoće li se možda neke reprezentacije buniti jer su prošle jedan kvalifikacijski proces, ovi drugi će imati prilagođen ili će svi tu imati razumijevanja obzirom na situaciju? Neće imati, bojim se, svi razumijevanja. Nisam siguran da će to biti u cijelosti onako po fair playu i pravedno kako bismo mi svi željeli. To je moje osobno mišljenje. No, kroz te videokonferencije za sada je to sve, ajmo reći, odglasano i od strane Nacionalnog olimpijskog odbora Amerike, obje Amerike i Oceanije i sad danas Europe. Prema tome, to je za sada ono što imamo. Vjerojatno će se, ovisno o trajanju epidemije, stvari prilagođavati. Dobro, vidjet ćemo naravno kakve će biti reakcije i hoće li tu biti pobune ili će svi to sportski zapravo primiti. Kada je riječ o hrvatskim reprezentacijama i sportašima, tko je još ostao, tko treba proći kvalifikacije, odnosno kvalificirati se? Kvalifikacije užasno važne, koje su bile, naravno, koje jesu odgođene za vaterpolo i rukomet. A košarka tek treba biti u drugom dijelu lipnja u Splitu. Do tada još ima vremena da se promotri što će s tim biti. Prema tome vidit ćemo. Vidjet ćete kako će biti. Sami ste rekli da većina sportaša ne da nema utakmice, nego uopće ne trenira. To je sad zaista točno, jedna... Točno, i to nije samo da. Kod nas. To je u čitoj Europi i to stvara ogromne probleme i to unosi taj jedno zrno, ajmo reći, sumnje u taj fair play, u tu kvalitetu, ali svi se trude da se olimpijske igre dogode, pa ako hoćete i na tom simboličnom nivou jednog događanja koje ima jedan drugačiji značaj nego bilo koje prvenstvo, jedan simbol zapravo ujedinjenog svijeta
i vjerojatno se i taj simbol želi održati. Pa da, apsolutno. Kada govorimo, da, tu ste u pravu, da to bi bio svojevrstan i otpor koronavirusu, da se i unatoč takvoj krizi može i tako to organizirati. Tako to i predsjednik Bach tumačio. Evo vidite. Dobro, znači, sportski duh će ovdje, da, sportski duh bi ovdje trebao doći do izražaja. Evo, UEFA je odgodila i Euro, koje, dakle, Europsko sportsko natjecanje u nogometu koje je trebalo biti ovog ljeta. Dobro, oni su to odgodili biti nešto prije olimpijskih igara. Da, već u lipnju. Ali tu sad dolazimo i do onoga ekonomskog dijela. Primjerice, po procjeni japanskih stručnjaka, odgađanje tokijskih olimpijskih igara bi bilo negativno za japanski bruto domaći proizvod od 1,4 indeksna poena, odnosno 65 milijardi eura. To je već ukalkulirano što će njima olimpijske igre donijeti. Tako, to izostanak toga bi značio ovaj rezultat o kojem govorim. Koliko ja znam, prvenstvo europsko u nogometu bilo je planirano da dobit bude negdje oko 6 milijardi eura. Prema tome, sad tu imate i taj ekonomski aspekt. Apsolutno. Vrhunskog sporta koji jednostavno nama se može dopasti ili ne, ali je nezaobilazan. Nezaobilazan je, ovo su ogromne cifre kada govorite o europskom prvenstvu i olimpijskim igrama, ali kad govorimo o svim utakmicama koje su odgođene i tu postoje sponzorski ugovori, dakle tvrtke koje prate i nogometaše i košarkaše i rukometaše, to je sve stalo. Koliko će se zapravo ta gospodarska kriza koju uzrokuje koronavirus odraziti na razne klubove, na sport u cjelini zapravo? Ako gledate u Europi, onda je ono što mi zovemo industrija sporta, vam je negdje oko 300 milijardi eura njezin udio u bruto domaćem proizvodu Europske unije, odnosno oko 2%. To je ogromno, to je iznad mnogih industrija koje mi prepoznajemo kao jako važne. I taj problem sigurno postoji. U Hrvatskoj on je manje izražen, jer hrvatski sport, ajmo reći, manje živi od sponzora, ali neigranje i sve to što ta neaktivnost donosi se odražava jako puno, naročito na klubove. I ja stvarno pozdravljam inicijativu Središnjeg državnog ureda za šport, koja je od danas praktički, i njenog čelnika gospodina Družaka, da se neke od mjera koje je vlada predložila odnose i na klubove. Dakle, ono što se tiče plaćanja poreza i doprinosa, što se inače plaća redovito za igrača, igrači ne nastupaju, ne igraju i tako dalje. Čitav niz drugih mjera koje je Središnji državni ured predvidio, i mislim da su one zapravo na liniji onoga što i vlada čini. Da, apsolutno, i sportu treba pomoć, jer i sami ste iznijeli brojke koje su stvarno velike, a i kad govorimo o manjim klubovima sigurno će to osjetiti. Evo, u uvodu sam rekla da ste i bivši premijer i ministar gospodarstva. Je li ovo, dobro, ne možemo usporediti s ratom, ali nakon rata i nakon krize 2008. možda ova bude i veća, je li ovo jedna od većih, ako ne i najvećih kriza s kojima se Hrvatska suočava, pa i cijeli svijet, dakle od jednog zdravstvenog problema do gospodarskog, ekonomskog? Pa mislim da je to, što se tiče Hrvatske, definitivno najveća kriza nakon Domovinskog rata, i mislim da se tom krizom jako dobro upravlja. To je nešto što stvarno valja ustvrditi, pogotovo u ovom zdravstvenom dijelu, a mislim da i ove mjere s kojima je vlada izašla će bitno doprinijeti smirivanju nervoze u gospodarstvu, koja objektivno postoji i ima i razloga zašto postoji, jer je apsolutna neizvjesnost koliko će to trajati. Vi imate sve moguća proročanstva, svi mogući mudrih ljudi, znanih i neznanih, o trajanju tog procesa. Mi zapravo ne znamo koliko će to trajati i valja se prilagođavati toj nepoznanici na ovaj način kako je to vlada napravila. Mislim da je to dobro, i raditi jedan monitoring, pa eventualno nešto još dodati, prilagoditi. S tim, naravno, da će to biti, to je jedan veliki udarac za proračun. I sad se vidi koliko vam vredi zapravo kad imate balansirane državne financije. Da, to sada svakako dolazi do izražaja da je vlada uopće u mogućnosti dati prostor od 3 mjeseca, pa čak i 6 mjeseci, da se ne plaćaju doprinosi na plaće, porezi. Pa da, ali imate neke efekte koje mi uzmemo kao
ljudi uzivamo kao vrlo pozitivne. Iako sad nema tog baš movinga, kretanja, putovanja, šta znam, cijene benzina, odnosno goriva, padaju. Ali će i trošarine. Prema tome, da. To je isto prihod države. Dakle, nije, tu ima puno tih elemenata. Nije lako koordinirati sve to u ovom trenutku i mislim da to stvarno vlada dobro radi. Da, evo kad spominjete trošarine koje padaju, trenutačno su porasli sigurno prihodi od poreza na dodanu vrijednost, dakle od PDV-a, budući da su ljudi masovno pohrlili u dućane i ministar Marić je iznio brojke kako su na određene dane zapravo ti izdani fiskalizirani računi bili daleko, daleko da, veći nego... Na nivou predbožićnih dana... Da, je bio šoping, da. Što je stvarno... prije svega nepotrebno, po mom dubokom uvjerenju. Jeste vi mislim neke zalihe napravili doma? Nikakve. Iskreno, nikakve. I ne vidim razloga, jer ovi dućani, ajmo reći, u mom okruženju imaju sve što treba i rade normalno i ne vidim nikakve potrebe za tim. Ali dobro, to je jedna normalna reakcija ili rekao bi očekivana reakcija ljudi dok se stvar malo ne smiri i to ja očekujem da u sljedećim danima će ta nervoza jenjavati i da neće to biti veliko više pitanje. Dobro, vlada danas uvodi, odnosno kroz Sabor je ovlastila nacionalni stožer, dala mu šire ovlasti, uvode se restrikcije, dakle zatvaraju se kafići, sve uslužne djelatnosti, trgovine očito samo sa hranom će raditi to u skraćenom režimu na mjesec dana. To će biti priličan udar na sve ugostitelje, na sve uslužne djelatnosti, pa već su čak i počeli otkazi. Pa to je bila, po mom tumačenju je bila jedan od glavnih ciljeva je bio da se kroz ove mjere prevenira otpuštanje ljudi. Mislim da je to u ovom trenutku i najvažniji stvarno cilj, jer on ima svoju ekonomsku, ali i socijalnu dimenziju i jednostavno si Hrvatska to u ovom trenutku ne može dopustiti. To će, naravno, kao što je ministar Marić, nešto koštati. Naravno, ja to malo karikiram nešto, jel? Dobro, koštat će, ali vrijedi. Da. Vrijedi svake uložene kune. A što se tiče turizma u cjelini, mislim ako to ta kriza završi do negdje tamo do kraja svibnja, da će turizam onaj ostatak da će biti dobar. Mislite da će dobar. Ljudi se ljudi, brzo ljudi, uputiti na more? Ne, ljudi će vam se zaželiti. To je ljudska reakcija. Mm-hmm. I ja očekujem stvarno to. Ljudi će se zaželiti putovanja, kretanja, odlaska. Mm-hmm. Ljudi iz drugih zemalja isto, nikom nije baš ugodno provesti u nekom obliku izolacije nekoliko mjeseci, a bit će sigurno to zajedno jedno mjesec i pol, dva. I mislim da taj dio sezone, koji je kod nas vrh sezone, će biti manje dramatičan. Nego što se reći. Čini sada. Da. Ne želim ulaziti u vaše godine, ali... Mislim da bi trebalo biti doma, da se čini. Da. Pa htjela sam pitati, hoćete li poštivati mjere ograničenog kretanja? Kako će vama to pasti? Kako ćete se vi osobno tu postaviti? Ja se ograničeno krećem. Naime, fakultet ne radi. Mi smo prešli na online i tu nemamo nikakvih problema. Evo, napravim ovo što baš moram. I mislim da je intencija takva, ok, napravite ono što morate, ali onda idite doma i ne muvajte se puno po špici. Znači, nećete biti na špici idućih Bojim dana. Se a dobro, neće ni raditi kafići, tako da. No, onda niš. Eventualno neka šetnja. Onda smo ali... to riješili. Onda je špica riješena. Smatrate li, hoćemo li doći do recesije ili će samo doći do usporavanja gospodarskog rasta? Evo, različita su predviđanja različitih stručnjaka. Koji je vaš dojam? Kako vi vidite ovu globalnu krizu? Pa ja mislim da do recesije onakve kakva je bila 2008. uzmo neće doći, do usporavanja će sigurno doći, jer ono što je stvarno zabrinjavajuće je to što naša glavna izvozna tržišta su neaktivna, jel? I to će se neminovno odraziti. Ali ako se nastavi ovakvim aktivnim praćenjem situacije kakve smo govorili, mislim da Hrvatska tu krizu može podnijeti i da će iz nje izaći sigurno puno bolje nego što je 2008. izlazila iz recesije. Da, svakako rekli smo da su i te javne financije stabilne i da će sigurno sad taj prvi udar biti. Vujčić, dakle što je govorio guverner HNB-a,
Mislim da isto na liniji toga i na smirivanju te situacije, ja osnovno očekujem da će banke dobro reagirati. Banke su svjesne da je to njihov problem, to su njihovi komitenti i da će to isto doprinijeti zapravo smirivanju situacije i održivosti ekonomskog sustava dok ovo ne prođe. Da, guverner je najavio dakle da će nastaviti braniti i tečaj kune i da bi tu građani bitno zapravo je da trebali imaš čim. Biti. Da. To je, a ima, prema tome to je jedna sigurno dobra stvar. Budući da ste i član HDZ-a i u ime te stranke i bili i premijer i ministar, netom su i završili izbori u HDZ-u, evo pa možemo i to malo prokomentirati. Je li vas iznenadio ovaj rezultat gdje je zapravo Plenković triumfirao nad svojom konkurencijom stranačkom? Ipak je dobio 80% glasova članstva. Moram priznati da me nimalo nije iznenadilo to. Ja se Plenković se stvarno dobro profilirao. On je u tim, pogotovo međunarodnim odnosima, je relevantna osoba. Najbolje možete vidjeti te stvari u kriznim situacijama. Ja ponavljam, po mom poimanju, mi se stvarno dobro nosimo s krizom. Nije lako. Baš da je to biti premijer u ovim trenucima, ne znam da bi se puno njih poželilo, ali sve to zajedno je zapravo rezultiralo, mislim, tim izbornim rezultatom. Sve to skupa. Pa evo sad, kada kažete nije lako biti premijer u toj situaciji, smatrate da se on s tim dobro nosi. Prije nekog vremena čuli smo novinsku konferenciju gradonačelnika Bandića koji kaže da je jedino Tuđman bio državnik i da očekuje od vlade da donosi konkretne odluke, a ne samo preporuke i mjere. Šta kažete na tu Bandićevu izjavu? Je li on je zapravo na jedan način išao kritizirati vladu i traži da budu konkretniji? Je li po to po vama opravdana kritika? Ili? Pa prije svega moram priznati da nisam čuo tu Bandićevu izjavu. Da, sad sam izjavu. Ja malo prepričala. Drugo, znate, iskreno rečeno, voditi vladu je jedan izuzetno kompliciran i najčešće ne vrlo ugodan posao. Imate iskustva? Imam iskustva. Zato kažem. I zato, često, pogotovo u ovakvim situacijama, vi ste pale sam na svijetu, znate, svi nekaj očekuju, svi bi nešto htjeli, malo njih bi baš htjelo jako puno pomoć i mislim da to s tog motrišta, da ovo što se danas događa u Hrvatskoj oko ove krize je primjer dobrog upravljanja kriznom situacijom, odluke se donose. Mislim da i ovaj ministar zdravstva kog ja osobno ne znam, ali mislim da je jako puno doprinio tome da ta situacija bude pod kontrolom. Da, on i ravnateljica klinike za zarazne bolesti gospođa, zaista dobivaju velike pohvale. A tako se to radi. U vrijeme krize onda ne doljevate benzin na vatru. Da, nego idete smiriti ljude jer panika se već počela stvarati zapravo. Ali transparentno. Mm-hmm. Ti ljudi stoje iza svake te izjave vjerodostojno i transparentno i svima vama iz medija ima svi podataka, niko ništa nije sakrio, zataškao. Je, informacije svaki dan zaista tome, stižu na dvije novinske konferencije. Mislim, tako se to radi. Tim ljudima treba jednostavno odati priznanje. Mi ne volimo nikom reći da nešto dobro radi. Evo, gospodine Mateša, ja ću se vama zahvaliti na ovom razgovoru i bit će prilike da vas ponovno ugostimo i razgovaramo možda na neke sretnije i veselije teme od koronavirusa. Hvala vam puno. Hvala vam i na pozivu.